U organizaciji vijeća mjesnih zajednica Prokosovići i Bikođe, kao i osnovne škole Prokosovići, danas je organizovana prva revijalna biciklijada učenika ove škole. Mališani su na biciklima uz pratnji mentora, policije i Crvenog križa obišli svoj kraj i upoznali se sa prirodnim ljepotama, a događaj je upriličen u sklopu sportskog dana. Danas smo evo u Bikođama gdje smo u saradnji sa Vijećem mjesne zajednice Bikođe i Vijećem mjesne zajednice Prokosović, također i u saradnji sa javnom ustanovom Osnovna škola Prokosovići, organizovali prvu biciklijadu. Mislim da više treba ovakvih događaja, da se djeca malo više druže, da upoznaju naše ljepote. U organizaciji sa vijećima mjesne zajednice Bikođe i vijećem mjesne zajednice Prokosović, osnovna škola Prokosović u svom kalendaru ima i održavanje sportskog dana. U okviru sportskog dana, znači u dogovoru sa prethodno navedenim vijećima, smo se dogovorili da organizujemo prvu revijalnu biciklijadu ili vožnju kroz Bikođe i Prokosoviće kako bi učenici upoznali sa ljepotama ova dva mjesta. Učešće su uzeli učenici od 4. do 8. razreda i bilo je prijavljeno oko 60 učenika. Ono što želim istaći znači da je vožnja protekla bez problema. Imali smo pratnju policijske uprave Lukavac, tu je bio i Crveni križ Lukavac, tako znači da smo poduzeli sve neophodne mjere da vožnja protekne sigurno i bezbjedno. Cilj nam je to što više da okupimo mladi, kako bi se mladi što više družili, kako bi malo povukli djecu iz soba, od interneta, od telefona, da malo vide i prirode, naše ljepote, Bikođa, Prokosovića, a ujedno i da se lijepo provedemo i družimo. Poslije biciklijade i sportskog dana organizovali smo Vijeće mjesne zajednice Bikođe, Vijeće mjesne zajednice Prokosovići, jednu roštiljadu gdje ćemo djecu piće i hamburgere i ostala sredstva donirati ispred Vijeća mjesnih zajednica. Vijeće mjesne zajednice Prokosović je ostvarilo stvarno dobru saradnju sa osnovnom školom Prokosović i sa Vijećem mjesne zajednice Bikođe. Mislim da je puno lakše organizovati akcije kada se svi složimo. Mi se danas zahvaljujemo javnoj ustanovi Osnovna škola Prokosović koji su nam priredili sa svojom djecom ovu ljepotu i što smo zajedničkim došli do željenog cilja. Zahvaljujemo se ovim putem policijskoj upravi Lukavac koja je izašla sa svojom patrolom gdje je obezbeđivala čitavo vrijeme stazu i da što bezbolnije prođe ovi naš događaj. Isto se tako zahvaljujemo Crvenom krstu koji su došli da poprate ovu našu manifestaciju. Nakon biciklijade i osvježenja kao i doručka koje su za učenike spremali vrijedni volonteri, uslijedile su i brojne druge sportske aktivnosti na mjesnom poligonu. Za dječake je predviđeno znači takmičenje među razredima u malom fudbalu, za djevojčice to je odbojka kao i određene atletske discipline u koje će uzeti svi učenici od 4. do 8. a za najmlađe smo predvidjeli tako reći igre bez granica, od trčanja u vrećama, nošenja loptica u kašici i slično. Iz organizacije navode da im je cilj bio da djeci približe prirodne ljepote njihovog kraja, jačaju ljubav prema biciklizmu i sportu, a prije svega svrha je i lijepo druženje i zabava. S ovom praksom i dobrom saradnjom nastavit će i u narednom periodu.